Poštovani gledaoci, dobroveče. Sutra će u Bosni i Hercegovini preovladavati oblačno prijepodne. Više kiše očekuje se u jutarnjim satima, a do sredine dana se prognozira prestanak padavina. Na planinama je moguć snijeg. Puhaće slab vjetar sjevernog i sjeverozapadnog smjera. U istočnoj i centralnoj Bosni nestabilne vremenske prilike se nastavljaju. Jutarnje vrijednosti zraka kretaće se od -3 do najviše 1 stepen iznad nule. Tokom dana intenzitet padavina će rasti, te se od poslije podneva očekuju pljuskovi, ponegdje praćeni snijegom. U Semberiji i Posavini destabilizacija vremenskih prilika očekivana je i sutra. Kišavito vrijeme bit će prisutno tokom ranih jutarnjih sati, a nakon toga se očekuje umjerena oblačnost, te će pristići sunčani intervali. Najviša dnevna temperatura bit će 7 stepeni, što je ujedno i prosječna temperatura ove regije. Promjenjivo vrijeme sutra će zahvatiti zapad i sjeverozapad naše zemlje. Razvedravanje će uslijediti sutra u Prijedoru, Velikoj Kladuši, Cazinu i Bihaću, gdje se očekuju temperature između 7 i 8 stepeni. Od utorka opet nestabilno. Porast atmosferskog pritiska u Hercegovini će uzrokovati više sunca uz prisutnost blage na oblake. Kiša će se zadržati tek ponegdje. Temperaturno kretanje od najniže 7 stepeni u Tomislavgradu i Gacku do najviše 14 u Neumu i Mostaru. Naredna 3 dana u Hrvatskoj, tačnije u Dubrovniku, neće doći do stabilizacije, dok će u ostalim županijama sutra preovladavati sunčano vrijeme. U susjednoj Srbiji naredna 2 dana smjenjivaće se kiša i sunce, a u srijedu povećane količine padavina. Od gradova iz okruženja izdvajamo Beč, u kojem će sutra preovladavati sunčano vrijeme, a jutarnja vrijednost zraka iznosit će 0 stepeni. Toliko o vremenu. Od 21 sat ne propustite vaš omiljeni kulinarski show Da, draga!